Etimalni brojevi i brojevni pravac. Prije nego što naučimo određivati točan položaj decimalnih brojeva na brojevnom pravcu, dobro je provježbati malo procjenu. Ovdje imamo niz decimalnih brojeva, nećemo baš sve procijeniti, nego idemo redom pa koliko stignemo. Dakle, prvi broj je 0,2 desetinke. Gdje bi bile 0,2 desetinke? Dakle, 0,2 desetinke znači da nema jednog cijelog. Na ovom brojevnom pravcu ovdje imamo 5, a ovdje 0, znači da se ovdje nalazi jedinica. I sad, gdje bi bile 0,2 desetinke? Pa negdje ovdje blizu sasvim 0. 0,5 desetinki. Gdje bi one bile? Pa one bi bile na sredini između 0 i 1, otprilike tu. 1,3 desetinke. 1,2 cijela. A 3 desetinke bi bile negdje ovdje. 1,8 desetinki. 1,8 desetinki, dakle više od 1 cijelo, a manje od 2 cijela, a bliže 2 cijela. 2,5 desetinki. 1,2 cijela. Dakle, više od 2 cijela, a manje od 3 cijela, gdje? Negdje na sredini, odnosno točno na sredini. 7,7 desetinki. 5, 6, 7. Dakle, više od 7, a manje od 8. Je li bliže 7 ili 8? Pa bliže je osmici, negdje ovdje. 8,1 desetinka. 5, 6, 7, 8 cijelih i još malo jedna desetinka, otprilike ovdje. 9,9 desetinki, svima je jasno da je to jako blizu 10. Ovdje je 9, a 9,9 desetinki bi bilo negdje ovdje. I idemo odabrati još ovaj broj, recimo 15,1 desetinka, evo tu nam je 15, tu je 16, dakle 15,1 desetinka bi bilo negdje ovdje jako blizu. Dakle, mi sad nismo određivali točan položaj točaka s kojima smo pridružili ove brojeve, nego približan.